valjda ću se znati oduprijeti. Rekao sam samome sebi u rano jutro još snen u neudobnu krevetu. Zatim sam ustao, zašao pod tuš i krenuo ispirati svakovrsne taloge. Cijeli sat, sat i pol, možda dva. A onda sam ti krenuo u susret. Perolak i namirisan. Iza nas su ostale neprospavane noći i tjedni abstinencije. Košmarna paučina. Vidici u izmaglici. Sve nelijepe priče iz naših individualnih života. Između su se ukotvile male drame i veseli igrokazi napisani u strogoj formi SMS poruka. 160 znakova s razmacima u kojima treba reći sve, a pritom ne zatvoriti ni jednu od mogućnosti koje smo u jednom u zanosu dijaloga uspjeli otvoriti. Sada sam stajao pred tvojim vratima. Nijem, a namirisam. Posve nesvjestan ideje i cilja prema kojemu sam krenuo. Sigurno sam uvjereno, kao da mi je prvi put.